Pavelić i nadamo se da je pred njom zaista blistava jedna budućnost. Potvrđuje se da je ova 2007. godište fantastična generacija mladih plivačica. Vidjeli smo i u BiH, imaju lijepe natjecateljice i kvalitetne. Evo i Mija Hren je ovdje bila treća 2007. godište, što znači da će hrvatska reprezentacija u ovim mlađim dobnim kategorijama imati snažnu štafetnu reprezentaciju. Spomenuo je Gordan ovu utrku na 200 metara slobodno. Tu nam je, ajmo reći, možemo slobodno to reći, najveća zvijezda ovogodišnjeg mitinga mladost Antonio Đaković, koji je jučer briljirao u onoj utrci na 400 slobodno kada je isplivao i novi rekord mitinga. Tako je, treba istaknuti. On je hrvatskog podrijekla, inače nastupa za švicarsku reprezentaciju. Nastupio je na olimpijskim igrama u Tokiju. Ove godine bio je 9. na 400 slobodno, a na ovoj utrci 200 slobodno je bio 11. Po svojoj kvaliteti ističe se u ovoj konkurenciji, ako će mu ruku na ruku biti vrlo blizu Uroš Nikolić, reprezentativac Srbije koji se nalazi u stazi broj 5. Znači staze broj 4 i staze broj 5 trebali bi biti glavni konkurenti. A već u kvalifikacijama Đaković je plivao strašan rezultat, 1.46.40, gotovo 3 sekunde brže od ostatka ove konkurencije. U stazi broj 3 nam je Robert Vukićević koji je bio dobar na 100 slobodno, a Uroš Nikolić je na 100 slobodno bio pobjednik. Pa evo imamo dva plivača, znači Antonio je na 400 slobodno pobjedio, a Uroš je pobjedio na 100, tako evo negdje na sredini ćemo vidjeti ko je bolje na 200 metara. Ovdje bih također htio istaknuti u stazi broj 2 pliva Niko Janković, plivač mladosti, danas slavi 17. rođendan. Evo, očekujemo dobar rezultat i lijepo je plivo 100 slobodno, mislim da je još spremni za 200, njegov najbolji rezultat na 200 slobodno je 1.48.43, da vidimo da li će moći to popraviti. Ide Đaković tamo u stazi broj 4, okret 50.32, sekundu i pol brži od Nikolića. Nikolić koji je prošle godine ovdje u Zagrebu u ovoj disciplini zauzeo 3. mjesto. Stefan Šorak koji je naplivao u stazi broj 7 je prošle godine pobjedio na 200 slobodno. Ovaj prolaz od 50 sekundi na 100 metara najavljuje izvrstan rezultat. Očigledno je Antonio Đaković u sjajnoj formi. Njegov osobni rekord u malom bazenu je 1.46, jednako kao od Uroša Nikolića. Tu su negdje bili prije ovog natjecanja. Uroš je zapravo upravo u Zrenjaninu prije 2 tjedna plivao svoj najbolji rezultat 1.46.83. Međutim, vidimo da nije ovdje ni blizu o konkurenciji, odnosno Antoniju koji pliva izvrsno i napada vjerojatno svoj najbolji rezultat. Plivaće na razini 1.43, a to je rezultat svjetske klase. I bit će to novi rekord mitinga, da vidimo s kojim vremenom za Đakovića. Da, 1.43.38. Evo nam novog rekorda mitinga u režiji ovog odličnog švicarskog plivača. Ovo je fantastičan rezultat borbe za medalje na svim velikim međunarodnim natjecanjima. Mislim da može biti zadovoljan. Ovaj rezultat na 400 slobodno je jučer 3.40 i ovaj na 200 slobodno je rezultat svjetske klase. Dugo nismo vidjeli ovako kvalitetan rezultat. A stvarno, evo, sretni smo da ga imamo na ovom natjecanju. Čest je gost ovdje i u Zagrebu, tako da nas veseli ovakva kvaliteta i mislim da time podiže razinu konkurentnosti, a i mladi plivači mladosti i Primorja znaju s njim trenirati, što je velika stvar. Dakle, 1.43.38 za Antonija Đakovića. 4 sekunde brže je plivao u ovom finalnom 200 slobodno od drugoplasiranog Uroša Nikolića. Treći je završio Stefan Šorak. Stefan Šorak koji je prošle godine isplivao rekord mitinga sa 1.45.34, a evo ove godine Antonio Đaković još brže plivao za 2 sekunde i postavio novi rekord mitinga mladosti.